S jedne strane, recimo, je HNK Hajduk, s čim ste se dresom slikali prije mjesec dana. S druge strane je Marijan Kustić, koji je bivši saborski zastupnik HDZ-a. Čiju stranu zapravo to uzimate? Nema nikakve potrebe da ja kao predsjednik vlade zauzimam nikakve strane. Što se tiče funkcioniranja Hrvatske nogometne lige i HNS-a, postoje ljudi koji to vode, to nije tema s kojom se bavi vlada. Zahuktale su se vaše stranačke aktivnosti, sinoć u Zagrebu, danas Varaždin, sutra Slavonski Brod. I Virovitica. I Virovitica. Krenula, krenula je ozbiljna kampanja. Ne, ako pratite nas, a pratite i HDZ, onda ćete vidjeti u arhivi vaših snimki da smo svake godine na obljetnici HDZ-a Varaždinske županije koja se održava večeras, pa smo tako sutra istim poslom i u Virovitici i u Slavonskom Brodu i Ponedeljak u Karlovcu. A kada će biti opći sabor HDZ-a? Kad smo ga i predvidjeli. U lipnju. Ne, ko je rekao da je u lipnju? Pa bio je prije dvije godine u lipnju. A kako će se nešto što se održalo prije dvije godine održati u lipnju? Kada ćete imati, u lipnju dvije, kada ćete imati opći sabor HDZ-a? U ožujku. U 17. Da. Ok, je li to isto neka priprema za izbore kao ime, početak to kampanje? Je, to je, ako se sjećate, mi smo izabrali kao tim odvažno sa ogromnim povjerenjem članice i članova HDZ-a 15. ožujka 2020. godine i red je da upravo u kontekstu te četvrte obljetnice našeg mandata i mog drugog mandata na čelu HDZ-a podnesimo izvješće o aktivnostima i radu i vodstvu stranke. Oprvo.